Kao što smo čuli, predsjednik Sabora objavio je svoju odluku kojom je zatražio održavanje izvanredne sjednice Sabora zbog krize i štrajka u sudstvu i afere plin za 1 cent. Već danima izvještavamo o krizi u pravosuđu. Najprije smo imali bijeli štrajk sudaca, nakon toga najduži do sada štrajk u povijesti u Hrvatskoj, 7. je tjedan štrajka sudskih službenika i namještenika. Predsjednik Vrhovnog suda upozorava na stanje koje prijeti kolapsom u pravosuđu. Sada su zaostali brojni predmeti. Pisao je i predsjedniku Vlade. Za sada nije došlo do razgovora koji je zatražio predsjednik Vrhovnog suda. Kakvo je zaista stanje na sudovima imaju pravosuđu, što se očekuje ili što se može riješiti, kao što je to zatražio predsjednik Republike na ovoj izvanrednoj sjednici Sabora. Razgovaramo sa Brankom Šerićem, odvjetnikom. Gospodine Šerić, dobar vam dan. Dobar dan. Dobrodošli. Je li u pravu predsjednik Vrhovnog suda koji upozorava da prijeti kolaps u pravosuđu, a sada je to i potencirano ovim dugoročnim, dugim štrajkom u sudskim službama? Svakako da je u pravu. Naime, u trodiobi vlasti sudske, izvršne i zakonodavne vlasti treba postojati jedna kompatibilnost, a ne isključivost. Ne smije biti konkurencija. A ovdje smo doživjeli da izvršna vlast konkurira pravosudne vlasti. Nema sinergije, nema kompatibilnosti, nema suradnje, nema dogovora. Vidimo kod predsjednika Vrhovnog suda želju za razgovorom, a s druge strane nema odaziva. Zašto? Ja mislim da je u pitanju opet ego. Da je opet ego kod pojedinaca u vrhu vlasti, u ovom trenutku mislim kod premijera, koji jednostavno ne želi razgovarati s osobom koja je mimo njegove volje, a eto, da li je bio prisiljen ili nije, koja nije izabrana po njegovom ukusu. Uvjeren sam da je to u pitanju. Normalno funkcioniranje pravosudne vlasti ovisi o materijalnim sredstvima. I ako to izvršna vlast ne suportira, ne pomaže, normalno je da dolazi do opstrukcije pravosuđa. Dakle, nije opstrukcija od strane štrajkaša. Opstrukcija ovisi onome koji drži blagajnu. I nema nikakvog alibija, vi ste dio, pa šta se krije iza toga. Ne trebamo gledati šta se krije. Najbolji je dokaz tome upravo da se dogodilo da je dvoje ljudi ostvarilo unatoč štrajku neke stvari koje inače trebaju ostvariti. Ali ispalo je da su privilegirani, da su blisko rodbinski povezani sa nositeljima državne vlasti. I sad se pitam, kad jedan od njih kaže ja nemam veze s tim, pa nije bez veze njegova kćer ostvarila uvjetima štrajka privilegije. Šta se, evo, jučer smo doživjeli ovu katastrofalnu nepogodu u Zagrebu. Šta hoću reći? Štrajk je viša sila, kao recimo da je onaj kran pao na zemljišne knjige i da se nije moglo uopće raditi. Niko ne bi mogao ostvariti nikakav upis niti založnog prava, ništa ne bi mogao jer zemljišne knjige ne bi radile. To je viša sila. Da ostanemo na tom detalju, iz vašeg iskustva i onog informacije koje imate u ovom trenutku, mogu li svi građani u Hrvatskoj u ovom trenutku, a mislim da je to ključno pitanje, mogu li svi građani u Hrvatskoj u ovom trenutku ostvariti svoje pravo na upis u zemljišne knjige kao što je to predviđeno? Ne mogu. Upravo zbog štrajka. Jer štrajk podrazumijeva ovako kako je najavljen i kako je trebao krenuti, podrazumijeva potpunu obustavu rada. Nema posla. Tu smo, radimo, ali ne, samo sjedimo tu u uredu, ništa ne radimo. To je pravi štrajk. Sve drugo su inačice. Tako da se dijelom slažem, a dijelom ne slažem sa odlukom predsjednika Vrhovnog suda koji je opisao koji se zadaci trebaju obavljati. Ja tvrdim da se samo trebaju obavljati oni zadaci o kojima direktno ovisi sudbina i zdravlje ljudi. A to je u prvom redu kazneni postupci
pritvorski, zatvorski predmeti i to mora funkcionirati. Ovo drugo, jedino koliko je direktno ugroženo zdravlje ljudi ili bi nastupila nenadoknadiva šteta. Tvrdim da nije nenadoknadiva šteta ako nije danas nešto sprovedeno u zemljišnjim knjigama, nego će biti za mjesec dana. Upravo zbog tog štrajka, to ne smije biti razlog da neko izgubi neka prava koja bi inače dobio. Je li vlada, resorno ministarstvo, pogrešno procijenilo i postupke i poteze koje je vuklo u vrijeme ovog štrajka? Prije svega, je li vladu iznenadila odluka suda kojom je štrajk proglašen legalnim, odnosno kojim štrajk nije zabranjen, iako je to, čini mi se, u početku bila jedna od strategija da se štrajk zabrani? To je točno. To je točno. Dakle, iz vašeg pitanja se već sagledava i odgovor. Iznenadilo ih je i te koliko, i te kako. S druge strane, nisu vjerovali da će suce koji su prije toga nego su ostvarili neka svoja materijalna prava, mislili su da suci neće podržati štrajk osoblja. Šta je teški promašaj. Teški promašaj. I svakome iole upućenom funkcioniranje sudskog, pravosudnog sustava, od državnog odvjetništva pa do svih sudova, mora znati da bez pomoći sudac ne može sam ništa. Ja sam bio sudac. Ja nisam znao pisati uopće. Nisam znao napisati poziv za stranke. Prema tome, a i to nije sudački posao. Prema tome postoji simbioza pravosuda. Jedan dio sustava unutar suda može raditi, a drugi neće raditi. Ali ne mogu jedan bez drugoga. I to je totalno pogrešna procjena. I ko je poslodavac u sudovima? Samo viši sud. To ne može biti ministarstvo, ne može biti predsjednik vlade. Jedini koji je jednak pravosudnom sustavu, predsjedniku Vrhovnog suda u toj priči za razgovor je predsjednik Sabora, predstavnik zakonodavne vlasti, ali on se povukao. Predsjednika Sabora nema nigdje. Dakle, on je dopustio da umjesto njega govori ministar pravosuđa i predsjednik vlade koji su ispod njega, čak i hijerarhijski. Kad govorimo o ovom sadašnjem stanju, sada se predlaže zaključak na ovoj izvanrednoj sjednici Sabora kojim se vlada obvezuje da što prije, a najduže u roku od 15 dana, riješi ovaj problem blokade u pravosuđu i štrajka. Može li to vlada riješiti i kako? Može. Može. Sredstava ima. Nego postoji inat da neće dijelu službenika i državnih namještenika dati, a drugima neće dati. Boje se da će se ostali, dakle to već ulazimo u sferu politike, odnosno politikanstva, da će se i ostali namještenici i državni službenici pobuniti i dati nama. E, to je onda već sinergijski učinak, to je već ogroman broj ljudi koji su potencijalni glasači na predstojećim izborima. I sad je najbolji potez podijeli pa vladaj. Dakle, vlada može, da li će poslušati takav zaključak Sabora, ukoliko Sabor donese taj zaključak da u roku 15 dana izvole riješiti, to je druga stvar. Ja nisam optimista, ali može. Može. Jučer su predstavnici sindikata, a i sami službenici, državni namještenici u sudovima govorili i o određenim pritiscima i odlasku ljudi iz sustava sudova. Što će po vama biti najteža posljedica ovog sadašnjeg stanja? Hoće li to biti broj nagomilanih predmeta? Hoće li to biti stanje u pravosuđu, hoće li to biti odnos, hoće li to biti štete koje bi mogle nastati zbog neodržavanja sudskih ročišta u kojima su primjerice bile potrebne odluke kojim bi se donijele ili neke odluke o upisu ili osnivanju kompanija. Što je to što će ostaviti najveću posljedicu? Najviše posljedica po mom sudu
će biti odlazak ljudi iz sudstva. Jer ako nema ljudi, sve ovo što stoji će stati i dalje. A ako ima ljudi, ako se povećaju plaće, otvore nova radna mjesta, sve će se riješiti, sve se može riješiti. Jer i sami sindikati, odnosno ljudi koji govore, ma sjedit ćemo ako treba i vikendima ćemo raditi, sve ćemo to nadoknaditi, ali dajte, platite nam. Dakle, najgora posljedica je bila umjesto 680 ljudi koji je otišlo, da bude ne još toliko, nego da bude još 1000 ljudi. Pa ne možeš 2000 ljudi preko noći zaposliti, a koji će se odmah naučiti raditi na tim spisima predmeta. Ti spisi predmeta koji stoje po podu, vidjeli smo, po sudnicama i po kancelarijama, ako nema ljudi, ne mogu se riješiti. A sve se može riješiti. Pa nedavno sam rekao, počinje će radi u 8, završava do 4. Pa radit ćemo puno radno vrijeme. Sve ćemo riješiti. Ali ako nema ljudi, ko će riješiti? Gospodine Šeriću, hvala vam na razgovor. Molim lijepo.